Gospodine predsjedniče Vlade, u svom izlaganju sa popriličnom dozom sarkazma spomenuli ste uglednog hrvatskog znanstvenika Ivana Đikića. Kazali ste da eto on ima vremena preko Atlantika čitati članke koji nisu iz njegovog područja. Ne radi se tu o području, tu se radi o brizi svakog znanstvenika za standarde svoje vlastite profesije. Delegitimiranjem jednog znanstvenika, uglednog gospodina Đikića, da biste vratili vjerodostojnost drugom znanstveniku, vašem ministru, ja mislim da nije pravi put. I mislim da ste tu prešli mjeru dobrog ukusa, a jednako tako mislim da znanstvenik Đikić koji je iskazao javno svoje mišljenje nije prešao tu mjeru javnog ukusa, dobrog ukusa. Također smatram da politika ne treba i ne smije biti mjera svemu. U ovom slučaju imali smo etičko povjerenstvo. Ali sjećamo se jako dobro da je predsjednik etičkog povjerenstva u jednom trenutku dao ostavku, javno obrazlažući da je to zbog pritisaka koje je dobivao od ministra i njegovih suradnika. To je ozračje u kojem danas razgovaramo, u kojem danas odlučujemo o ovom pitanju, o standardu odlučujemo, o političkoj odgovornosti. Također kazali ste